Gotovo svi imamo ciljeve i to je jasno kao dan, ali vrlo malo nas ima jasan plan kako te ciljeve zaista ostvariti. I što je još zanimljivije, većina ljudi uopće nema jasnu viziju šta želi, a bez vizije ni najbolji cilj nema smjer. Vizija je tvoj kompas, ciljevi su tvoje točke na karti, a plan je put kojim ideš. I ako ti fale jedan ili dva od ta tri elementa, gotovo će se sigurno pogubiti negdje na svom putu. Zato u edukaciji glazba i biznis krećemo od temelja. Prvo učimo kako pronaći vlastitu viziju, što stvarno želiš od glazbe i života i zatim postavljamo ciljeve koji imaju smisla. One koje možeš ostvariti, ne samo sanjati. I onda ono najvažnije, radimo plan. Korak po korak, tjedan po tjedan. Jer uspjeh se ne dogodi slučajno, on se planira. Ako želiš da tvoja glazba postane tvoj posao, dođi i saznaj više o edukaciji glazba i biznis. Nauči kako postaviti temelje svoje karijere i kako stvarno ostvariti ono što želiš.